Evo ga, krećemo sa iskopom. Obilježio sam gdje će vrata doći. Znači od ovdje 7 metara i 10 cm na drugu stranu, stup od stupa, vanjske mjere. Zid će ići do tuda, a ovdje će biti prvi stup. 25 cm je širina zidića za šinu i ovdje će završiti ovaj drugi stup i zidić ovako negdje ovdje. Jedno 20 cm ću preći sa zidićem. I onda se ova mreža nastavlja na ovaj stup, novi željezni. Dakle, 7 metara i 10 cm idemo sa iskopom. Dubinu negdje oko 30-40 cm ću staviti. I širinu nakon ću ići na 40 cm dubinu. Evo ga, temelj sam iskopao, armatura je napravljena, znači šipke od 10 mm i vilice od 6 mm na razmaku od 30-35 cm. Ovdje će ići stup, znači evo negdje oko 50-60 duboko, kasnije kanal i duboko 35 do 40 cm i široke 28 cm koliko je široka lopata. I ovdje će doći zadnji stup. Teren mi je malo visio, tako da sam s one strane skinuo malo zemlje i ovdje sam nasuo jedno 20 cm. Sad treba napraviti oplatu. Hoću da ima glatke ivice, znači s lijeve i desne strane. I onda ubaciti armaturu unutra i zaliti betonom. Ispod ću staviti sloj pjeska, kamenje, pa armatura i onda zaljevam sa betonom. 3 days later. Sada ću zabetonirati ove krajne stupove. Ovaj tu i ovaj tu za ogradu. Njih sam učvrstio sa ovim kosim, gore sa stegama. Ovaj sam zabetonirao. I sada ću još ovaj. Dodatno sam stavio kamen da imam čvrstu podlogu. Stavljen je u livel. I sada ćemo dolje jednu karijolu betona ubaciti. To ću na ruke izmiješati u omjeru 3:1. Jedna lopata cementa i 3 lopate pjeska. I samo ovaj donji dio dohvati. Znači ovo sad dno stupa je na 50 cm od vrha zida koji će doći. Znači samo dno ću dolje pokriti jedno 20 cm da se stup fiksira. I znači drugi dan ubaciti mrežu i ovo zabetonirati. Mreža je spremna. Znači kasnije ubaciti mrežu, napraviti oplatu
i zabetonirati ove cijele zidiće. Evo, pijesak sam natovario u kariolu. Pijesak je granulacije 0 do 16. Dakle, 12 lopata pijeska i 4 lopate cemente. Sada ću to izmiješati na suho i kasnije se doda voda.
Malo ću uhrapaviti da se bolje uhvati. Several days later. Molim. Dakle, trebamo daske za oplatu. Evo, napravio sam oplatu, šalung. Sutra je betonaža, danas nešto loše vrijeme. Evo, sve crno, uskoro će kiša. Dakle, daske sam stavio samo na vrhu da imam ravan zid, rub da je ravan. Koristio sam ove, znači ovi listići hvata tu od ispod jedan i onda samo vijak, razmak je 20, dolje sam stavio kamenje i armatura je dolje, armaturna korpa ili mreža kako zovete to i stup sam prije zabetonirao, sada ću ovo povezati. Dakle, ovdje isto je vareno na stup i kasnije ta ista je zavezana za armaturu i tako sa druge strane. To je to, sutra je betonaža. Ovo je sve u livelu. Dakle, 7 metara i nešto sitno će biti dužina vrata.